Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video Career Remake serijala na Crow Manager YouTube kanalu. Danas na tapeti imamo igrača za kojeg mogu reći da još uvijek ne mogu prežaliti ono što se njemu dogodilo i kako je njegova karijera otišla krivim putem. Nakon transfera iz Dinama u Juventus za nekakvih 21 milijun eura, sad ne znam je li to bila svota sa mogućim bonusima koji se najvjerojatnije nisu ostvarili ili ne, ali nakon tog transfera očekivali smo da će Marko Pjaca biti nova velika zvijezda hrvatske nogometne reprezentacije i hrvatskog nogometa općenito, no ta prokleta Estonija se dogodila i ozljeda prednjih križnih ligamenata na jednoj nozi, onda je kasnije došlo, koliko se sjećam, i na drugoj nozi i Marko Pjaca nikad nije ostvario karijeru kakvu su mu mnogi prognozirali i kakva mu je, bit ću toliko drzak i reći kakva mu je pripadala, ajmo tako reći, jer Marko Pjaca, stvarno opet ću reći, ne mogu prežaliti ono što se njemu dogodilo i kako je njegova karijera otišla krivim putem. Ali zato smo mi tu danas da to ispravimo. Football Manager 2014 je verzija igre u kojoj je Marko Pjaca imao najveći potencijal, minus 8, što znači da mu je najviši mogući potencijal bio, to jest potential ability, bio 160, pa smo ga mi za potrebe ove simulacije postavili na 160 potential ability-a, current ability je trenutno na 103, ali ćemo kroz simulaciju vidjeti dokle će taj current ability doći. Naravno, ako ne bude u idealnoj situaciji što se tiče razvoja, taj current ability ne mora doći do 160. Kod Player Scout serijala je drugačije zato što mi forsiramo igrača i gledamo da ga stavimo u idealne, najidealnije uvjete, preuzmemo klub u kojem igra i stavimo ga u idealne uvjete da bi taj igrač došao do svog punog potencijala. Ovdje u Career Remake serijalu to se ne mora dogoditi, pa ćemo vidjeti koliki će current ability imati na svom vrhuncu. Marko Pjaca kreće iz Lokomotive u simulaciju jer je na FM-u 14 bio u Lokomotivi i kao što vidimo malo je drugačija situacija nego što je zapravo. Marko Pjaca je zapravo u tom dijelu karijere, mislim da on i je igrao desno krilo, tek se kasnije kad je prešao u Dinamo prebacio na lijevo krilo i tamo je i zaradio s te pozicije taj transfer u Juventus, ali na FM-u 14 je primarno bio desno krilo i desetka, tako da je na te postavke postavljen i tijekom, to jest na početku ove simulacije. Ono što smo mi naravno napravili je uzeli FM14 i preslikali sve njegove atribute iz FM14 na FM23 i ono što ćemo sada napraviti je jednostavno otići na godišnji, što se to kaže, i pustiti cijelu karijeru Marka Pjaca da prođe i onda ćemo vidjeti što se po godinama, to jest ne baš po godinama, ali po nekakvim segmentima karijere događalo u karijeri Marka Pjace. Naravno, prvo ćemo simulirati točno 10 sezona kako bi Marko Pjaca imao 28 godina. To bi trebalo označavati njegov vrhunac karijere na ovom FM-u. Pa ćemo u tom trenutku vidjeti kako izgleda njegov profil, njegovi atributi i slično, što je ostvario do tog svog, ajmo reći, vrhunca karijere, a onda nakon toga kad to vidimo prebacit ćemo se i na kraj njegove karijere, to jest do datuma kada on obznani da odlazi u mirovinu i tada ćemo vidjeti što je napravio Marko Pjaca tijekom cijele svoje karijere prema simulaciji na FM-u 23, a sve na bazi atributa koje je Marko Pjaca imao u FM-u 14. I sada kada sam sve to lijepo izrecitirao, moj je prijedlog da se prebacimo tih 10 godina u budućnosti i vidimo kako Marko Pjaca izgleda na vrhuncu svoje karijere. Ali prije nego što vidimo kako izgledaju atributi Marka Pjaca na vrhuncu njegove karijere, zamolit ću vas da se pretplatite na kanal i da uključite zvonce za obavijesti kako ne biste propustili niti jedan sljedeći video koji ćemo objaviti na ovom kanalu. Također, lajkajte video, komentirajte video kako bi YouTube prepoznao da se radi o zanimljivom sadržaju i kako bi ovaj video preporučio i ostalim korisnicima YouTube-a. Evo nas 10 godina u budućnosti i možemo vidjeti da se Marko Pjaca sa svojih 28 godina nalazi u minhenskom Bayernu, a sa desne strane možemo vidjeti i njegove atribute, znači ima tu dosta i zelenih atributa što označava one elitne atribute 16+, dribbling i first touch po 17, anticipation 16, composure 18, 16 također decisions, flair of the ball i vision, kao i agility, balance i jumping reach. Znači, radi se o jednom klasičnom, a neću reći klasičnom krilu, ali krilnom igraču, agilan igrač, dobar tehnički, dobar bez lopte, znači odličan igrač u dvije riječi, skoro sam rekao jednom riječju, ali u dvije riječi odličan igrač.
Možda bi malo bolji finishing mogao imati jer zapravo zadnje sezone ima 16 golova, tako da mu možda bolji finishing niti ne treba, to jest možda mu i treba, ali što bi tek onda bilo po pitanju statistike, ali možemo vidjeti da mu je to i najbolja sezona u karijeri što se statistike tiče. No da se mi prebacimo na početak, znači krenuli smo od sezone 22-23 kada je Marko Piazza bio u Lokomotivi, ukupno u svim natjecanjima 35 utakmica, 8 golova, 3 asistencije, zatim 34 utakmice, 5 golova, 4 asistencije i transfer 2,8 milijuna eura u Schalke gdje je odigrao jednu sezonu, 31 utakmica, 3 gola, 4 asistencije. Neću to sada pokazivati, ali Schalke je te sezone ispao u drugu Bundesligu, tako da je Piazza nakon toga ostvario za 8 milijuna eura transfer u Borussiju Mönchengladbach. Prve sezone 19 nastupa, 2 gola, 2 asistencije, zatim 34 nastupa, 9 golova, 5 asistencija, pa 33 nastupa, 13 golova, 12 asistencija, 51 nastup, 12 golova, 12 asistencija i sezona 29-30. Odigrao je jednu utakmicu, to jest ukupno je odigrao 8 utakmica, 7 golova, 5 asistencija, vjerojatno kvalifikacije za Europu, jer je odigrao samo jednu utakmicu u Bundesligi i jednu u kupu gdje je zabio 5 pogodaka, ali je ostvario transfer za 87 milijuna eura u minhenski Bayern, gdje se i trenutno nalazi igrajući svoju, to jest završio je svoju treću sezonu u Bayernu. Prva sezona 33 nastupa, 13 golova, 7 asistencija, zatim 40 nastupa, 14 golova, 13 asistencija i treća sezona 57 nastupa, 24 gola, 31 asistencija. Izdominirao je ovu sezonu Marko Piazza u dresu Bayerna, tako da što se toga tiče možemo vidjeti da zapravo igra odlično. E sad je li on došao do svojih 160, izgleda da nije, na 155 je došao. E sad hoće li on rasti još možda u 29. godini, moguće je, ali mislim da je teško da će doći do 160, možda dođe do 160, to je do 156, 7, 8, ali do cijelih 160 jako teško. No dobro, nije to toliko niti bitno, došao je blizu te maksimalne vrijednosti. Možemo vidjeti da je trenutno na transfer listi 66 milijuna eura za njega traži Bayern. E sad, moguće je da će on nakon ove sezone otići iz Bayerna, iako mi je to čudno obzirom da je odigrao dosta dobru sezonu u Bayernu. No dobro, kako god, možda je tražio odlazak ili nešto, nisam siguran. No, nećemo se time niti zamarati. Ono čime ćemo se zamarati je da ćemo se prebaciti na kraj njegove karijere. Koliko god je već sezona potrebno, ćemo odsimulirati do kraja njegove karijere i onda vidjeti što je Marko Piazza napravio sve u svojoj karijeri, onako završno, kad ta karijera završi. Pa ide nova simulacija. Datum je 15.7.2040. godine, to je samo jedan dan prije nego što će Marko Piazza i službeno otići u mirovinu sa svojih 36 godina. U ovoj simulaciji on ima 36 godina u 2040. godini. To baš neće biti zapravo tako, ali obzirom da smo ga i pomladili kada smo ga prebacili u atribute iz FMA 14, to vam onda dođe tu računicu. Znači, što se tiče atributa, Marko Piazza i nije toliko pao što sam očekivao. Čak je tehnik, koliko znam, bolji nego što je bio kada je imao 28 godina. Pao je fizički, no to je očekivano da će sa 36 godina biti u lošijem fizičkom stanju nego što je bio sa 28 godina. E sad, što se tiče mentalnih i tehničkih atributa, mnogi su se zadržali na svojoj razini, vidjeli smo da su neki rasli, ali neki su i padali, tako da zadržao je razinu, no ovo je Marko Piazza na kraju svoje karijere. A što je on to sve napravio u karijeri? Možemo vidjeti da je odigrao još 3 sezone u Bayernu nakon ono što smo pogledali i odigrao je te 3 sezone, iako je tamo bio na transfer listi, tako da ne znam što se događalo. Četvrta sezona u Bayernu, 48 nastupa, 22 gola, 18 asistencija, zatim 56 nastupa, 18 gola, 22 asistencije i onda je zapravo nije odigrao 3 sezone nakon one, nego je odigrao 2 i započeo treću sa 4 nastupa, 5 golova, ali onda za 76 milijuna eura prešao u Liverpool. Prve sezone 38 nastupa, 14 golova, 10 asistencija, zatim 62 nastupa, 29 golova, 16 asistencija, pa 55 nastupa, 28 golova, 25 asistencija, 23 nastupa, 6 golova, 6 asistencija i to u prvom dijelu sezone 37-38, drugi dio sezone je proveo na posebi u Sevilji, 23 nastupa, 7 golova, 5 asistencija, pa se vratio u Liverpool,
27 nastupa, 4 gola, 2 asistencije, samo 3 starta od prve minute, zatim 4 nastupa zadnje sezone. Ovdje je već otvorena sezona 40-41, no mi smo u ljeto 40. Vidjeli da se Marko Pjaca umirovljuje od aktivnog igranja nogometa. Tako da u zadnjoj sezoni imao samo 4 nastupa u dresu Liverpoola. Što se tiče njegovog profila i atributa, to smo već vidjeli, a što se tiče njegovog staža u reprezentaciji, ima 129 nastupa i 39 pogodaka. Debitirao je 27.3.2024. protiv Sjedinjenih Američkih Država, pa da vidimo što smo napravili, to jest što je Hrvatska napravila u razdoblju nakon toga, ali možemo vidjeti i razdoblje prije toga. Svjetsko prvenstvo 22. ispadanje u drugoj rundi od Njemačke 1-0, nakon što se u grupi dobilo i Kanadu i Maroko je izgubilo od Belgije. 23. kvalifikacije za Europsko prvenstvo, 24. ovdje je debitirao protiv Sjedinjenih Američkih Država, poraz 2-1 od Poljske na otvaranju Eura, zatim 2-0 pobjeda protiv Sjeverne Irske i 1-1 remi protiv Španjolske, da bi se u osmini finala, to jest drugoj rundi, izgubilo na produžetke od Slovačke i nakon toga imalo i jednostavno katastrofalnu Ligu nacija sa jednim bodom protiv Rumunjske u zadnjem kolu i to je po svemu sudeći ispadanje u Ligu B, Lige nacija. 25. godine onako promjenjive rezultate u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, ne bi se čudio, to jest uvjeren sam da se nije vidjelo svjetskog prvenstva sljedeće godine i moja pretpostavka je bila dobra. 27. godine kvalifikacije za Euro također ne izgledaju dobro, no išlo se na Euro, osvojilo se 2 boda sa Njemačkom i Grčkom i izgubilo se od Austrije. Došlo se na Euro preko dodatnih kvalifikacija preko Slovačke i Ukrajine. Neuvjerljivo, svakako neuvjerljivo. Opet se igrala Liga B nacija. 29. kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Moguće da se kvalificiralo. Točno je 0-0 protiv Japana, 4-0 protiv Gvineje, ali onda poraz 2-1 od Švedske, tako da još jedan jako loš rezultat. 31. kvalifikacije za Euro izgledaju dobro. 32. finale Europskog prvenstva, u grupi 3-3 sa Francuskom, 1-1 sa Srbijom, zatim pobjeda 2-1 protiv Slovačke. Druga runda ili osmina finala, pobjeda 1-0 protiv Turske, zatim četvrtfinale pobjeda 2-1 protiv Francuske, polufinale 3-2 protiv Španjolske i onda poraz 2-0 od Engleske u finalu Europskog prvenstva 32. 33. kvalifikacije, 34. osmina finala svjetskog prvenstva u grupi 3-1 protiv Argentine, gdje je Marko Pjaca zabio prvi pogodak, 4-0 protiv Hondurasa, zatim druga runda 3-2 protiv Australije i poraz u osmini finala 4-1 od Portugala. 36. Druga runda Europskog prvenstva, 1-0 protiv Portugala u grupi, također 4-1 protiv Izraela prije poraza 1-0 od Italije i poraz u osmini finala od Švicarske 2-1. Tu se igrala i završnica Lige nacija, no 2 poraza i 4. mjesto u Ligi nacija. Marko Pjaca je zabio prvi pogodak u ovom polufinalnom susretu protiv Francuske. 38. na svjetskom prvenstvu 3-1 protiv Senegala i 1-3 poraz protiv Perua prije poraza u drugoj rundi od Portugala 3-1. I 40. će, to jest već se odigralo Europsko prvenstvo, 2 poraza protiv Španjolske i Škotske po 2-1, pobjeda protiv Makedonije 3-0 i zatim poraz u drugoj rundi od Njemačke 2-1. Tako da što se ovoga tiče, jedno finale Europskog prvenstva je najveći uspjeh. Nećemo izdvajati sudjelovanje na završnom turniru Lige nacija. 32. godina, finale Europskog prvenstva, poraz od Engleske 2-0 u finalu kao najveći uspjeh reprezentativni Marka Pjace u svojoj karijeri reprezentativnoj. Možda malo čudno složena rečenica, ali mislim da ste razumjeli što sam htio reći. E sad, što se tiče timskih individualnih uspjeha, imamo ovdje sve nabrojano, samo treba to pročitati. Imamo jednu Premier ligu sa Liverpoolom 35. Zatim 5 Bundesliga sa Bayernom, naravno sve su Bundeslige uzeli. Njemački superkup 3 puta, Community Shield 1 put, Carabao kup 1 put, 2 FA kupa, 3 Njemačka kupa, 1 UEFA superkup, to jest više, 4 UEFA superkupa, 1 sa Gladbachom, 2 sa Bayernom,
to jest 3 sa Bayernom i 1 s Liverpoolom, ukupno 5 UEFA-inih superkupova i Liga prvaka 5 puta isti godina, jedna sa Gladbachom 29. Gladbach je uzeo Ligu prvaka sa Markom Pjacom, 30. 31. 32. sa Bayernom i 37. sa Liverpoolom. Što se tiče individualnih nagrada, nema ih puno, 8 puta je bio hrvatski igrač godine, vidimo od 29. do 35. plus 37. Marko Pjaca najbolji hrvatski igrač godine. Drugi u izboru za najboljeg igrača Bundeslige po izboru drugih igrača, sad ne znam točno koja je to godina bila, ali možemo ovdje provjeriti da sezona 31-32, Benjamin Šeško je bio prvi u tom izboru, Marko Pjaca drugi i bio je jedne sezone drugi u izboru za najboljeg veznog igrača Lige prvaka. E sad to isto treba naći, ali eto, dat ćemo se toliko truda. Sezona 31-32 kao i ono prethodno, kada je bio drugi najbolji igrač Bundeslige, bio je i drugi najbolji veznjak Lige prvaka iza Endrika, koji eto kažu da je veznjak, ja se baš ne bi složio. Doduše, ne bi se baš ni za Pjacu složio da je veznjak, pa neka im bude. Doduše, moram reći da se ponovo ponavlja ista boljka, to je da neke ovdje nagrade nisu prikazane. Na primjer, sezona 36-37 Marko Pjaca je također bio još jednom, ali sada treći najbolji veznjak Lige prvaka. To u onom prolaženju nisam vidio, sam gledao samo drugo mjesto. Marko Pjaca kao igrač Liverpoola, treći najbolji veznjak Lige prvaka 36-37. Kada je Liverpool uzeo Ligu prvaka. 36-37 Supporters Player of the Year Liverpoola. Doduše, to se baš i ne vodi kao posebna nagrada. Bio je u Dream Teamu Lige prvaka. Nekoliko puta u timu tjedna sa Liverpoolom. No dobro, to je sad već zapravo više nekoliko puta. Team of the Year Bundesliga sa Bayernom itd. itd. Ali mislim da je jedno bitno što smo propustili. To je treće mjesto u izboru za najboljeg veznjaka Lige prvaka, sezona 36-37, sve ovo dalje smo vidjeli. Nekako na ovom uzorku mi se čini Dream Team Lige prvaka sa Gladbachom je bio, no moguće da tu nagradu biografija, mislim da mi nikad nije vodila tu nagradu. No na ovom uzorku kojeg smo već vidjeli u zadnjih nekoliko simulacija, čini mi se da zadnji klub u kojem je igrač igrao, da ga u biografiji pod ove individualne nagrade ne vodi iz nekog razloga. Možete me pitati koji je točno razlog, ne znam vam odgovoriti na to pitanje, ali ono što znam je da se problemi nekakvi događaju i da se sve individualne nagrade u tom slučaju ne vode. Ali mogu vam reći da problem nekakav postoji i da se iz tog nepoznatog problema neke individualne nagrade ne vode pod biografijom igrača. Za kraj, uz pogled na završni profil Marka Pjace dan prije nego što će otići u službenu mirovinu, ja ću se odjaviti iz ovog videa, pozvat ću vas još jednom da se pretplatite na kanal i da uključite zvonce za obavijesti kako ne biste propustili sljedeća videa, također lajkajte video, komentirajte video kako bi YouTube prepoznao da se radi o zanimljivom sadržaju i kako bi ovaj video preporučio i ostalim korisnicima YouTube-a. Također u komentarima pišite prijedloge za buduća karijer remake videa, a do nekog sljedećeg uratka na ovom YouTube kanalu uživajte i lijep pozdrav!